Dobrodošli u školu za život. Ova publikacija izrađena je u sklopu projekta Podrška provedbi cjelovite kurikularne reforme. Ovo je drugi dio tutoriala o alatu Adobe Spark u kojem predstavljamo Spark Page. Nakon što smo otvorili našu stranicu, na radnoj podrčini vidimo sve one projekte ili materijale koje smo izradili pomoću jednog od ova tri alata. Za izradu novog projekta odabiremo jednu od ovih triju ikona. U ovom slučaju to će biti Page i pričekamo nekoliko trenutaka dok Adobe Spark kreira našu radnu površinu. Na radnoj površini nalazi se nekoliko ikona. To je ikona pregleda, ikona podjele i teme. Teme možemo kreirati sami i teme se odnose na boju pozadine, boju fonta, vrstu fonta, veličinu itd. A možemo odabrati jednu od ponuđenih tema. Nakon što je odaberemo, pozicioniramo se na sredinu ovog ekrana, napišemo naslov i također dodamo podnaslov. Moramo paziti na to jesu li naši dijakritični znakovi omogućeni. Klikom na ikonu plus koja se nalazi na dnu ekrana, možemo dodati fotografiju koja će biti naslovna stranica, možemo je dodati s našeg računala ili možemo naći fotografije među ponuđenim fotografijama iz javnog vlasništva, najčešće s Pixabaya, ali i drugih stranica i odaberemo onu koja nam se najviše sviđa, ona je automatski i podešena tako da se može prikazati na cijelom ekranu. I nakon toga započinjemo sa izradom naše publikacije. To može biti stranica ili e-časopis. I jednostavno klikom na ovu ikonu plus nam se sada otvara izbornik s kojeg možemo odabrati što želimo dodati. To može biti jedna fotografija, može biti više fotografija lijepo posloženih, može biti slideshow koji se onda nalazi na pozadini. I na njemu se može također dodati tekst. Tekst se dodaje pomoću ove ovdje ikone. Ova ikona button znači da se dodaje poveznica na neku stranicu na internetu i video s YouTube-a jednostavno se kopira link. Odabrat ćemo sad na primjer fotografiju, opet je možemo ovdje odabrati. Možemo odlučiti jel će biti samo ovako u redu kao što slijedi iza naslovne stranice ili će biti na cijelom ekranu. A ako nismo zadovoljni možemo je jednostavno zamijeniti. Također možemo dodati i opis slike i napisati ovdje ono što želimo. Dalje nastavljamo, sve se sprema automatski, ne moramo o tom razmišljati. Dalje nastavljamo dodavanjem drugih dijelova, na primjer ovdje želimo dodati naziv. I taj naziv recimo da to bude baš naslov, veći ili manji i pozicionirati ga ovdje u sredinu. Zatim možemo dodati još jednu fotografiju. Uzet ćemo sada fotografiju ovih suncokreta i staviti je da bude na cijelom ekranu. A tu možemo dodati onda još i s ove strane opis. Zatim opet nastavljamo dalje scrollati dok ne dođemo do ikone plus. I dodajemo novi element koji želimo. Evo, možemo sada napisati tekst koji je samo tekst.
I recimo neka ide još u drugi red, možemo dodavati još teksta ili pisati u taj isti, znači i ovdje i drugi red i što god želimo. Zatim možemo dodavati link na neku stranicu, recimo ovdje škola za život. Ćemo sad ovo što već je ovdje i dodati. Odrediti gdje će biti i kliknuti save. Možemo ga, ako nešto smo krivo napisali, možemo lako promijeniti. I to će biti tu. Sada ćemo dodati jedan slideshow. Na primjer, dodat ćemo nekoliko drugih fotografija koje nas podsjećaju na ljeto. Označiti save i sada ćemo pogledati kako to izgleda. I također sada na to je sad taj slideshow, na njemu isto možemo dodavati tekst ili fotografiju i napisati, na primjer, ako želimo tekst, ovo je Ivančica. I sada ćemo pogledati kako to izgleda. Inače, ovaj fokalni point znači da se možemo fokusirati na jedan dio ovog cvijeta. Sada ćemo pogledati kako to izgleda u klikom na pregled. I pokazuju se svi oni elementi koje smo dodali, slijede jedan za drugim, tekst, ikona sa poveznicom, pa još sada fokalni point, dakle središnjica, i slideshow, jedna slika se prebacuje u drugu. I na kraju vidimo da sve te slike koje smo upotrijebili, Adobe Spark odmah stavlja i autora, tako da ne moramo misliti na to jesu li slike pravilno označene. Sve što promijenimo, što želimo promijeniti, možemo vrlo jednostavno napraviti, pa čak i kad smo gotovi. Dakle, kada završimo ili mislimo da smo završili naš rad, klikom na ovu ikonu možemo podijeliti, odabrati kategoriju u kojoj se to nalazi i kliknuti Create link. Tada ćemo dobiti ne samo poveznicu, nego ćemo dobiti i kod za ugradnju, pa možemo ugraditi ovu prezentaciju, odnosno cijelu tu web stranicu na naš blog ili na naše razredne ili školske stranice. Ono što je ovdje još jako važno za istaknuti je da čak i nakon što objavimo tu našu publikaciju bilo gdje na internetu i ako nakon toga napravimo neke promjene ovdje u Adobe Sparku, te će se promjene automatski reflektirati i na svim onim mjestima na kojima smo objavili našu publikaciju. Dakle, ne moramo ići od jednog do drugog web mjesta i tražiti i pokušati urediti ili promijeniti sve ono što smo.